Dom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije oformio je savjetovalište za kronične nezarazne bolesti, a predstavljeno je u Solinu zbog suradnje sa udrugom Zdravi dani. To je nešto o čemu se dosta dugo već priča, govori, još uvijek je to na nivou projekata i udruga, ali očekujem i nadam se da će do kraja godine i sustavno krenuti skrb za kronične i kompleksne pacijente upravo na ovaj način kako je zamišljeno i kroz udrugu, da u biti svi oni pacijenti koji imaju bilo dijabetes, bilo hipertenziju, bilo koje kronične nezarazne bolesti, da dobiju najadekvatniji, najbolji oblik skrbi, a znamo da je to danas gorući problem i puno veći problem od bilo kojih drugih bolesti. U biti kronične nezarazne bolesti su daleko najveći uzrok i oboljevanja i smrti u populaciji i definitivno osim projekata da treba pokrenuti sustavnu aktivnost za skrb za te pacijente. Savjetovalište se sastoji od tima liječnika, farmaceuta, nutricionista, psihologa i kineziologa koji imaju ulogu edukacije kako se preventivno zaštititi od oboljenja. Mreža javne zdravstvene službe je ovo proljeće pred 2 mjeseca objavljena. Za našu županiju se predviđa 12 savjetovališta za pacijente koji boluju od kronične nezarazne bolesti. Ideja je u biti locirati 3 savjetovališta u Splitu i 9 savjetovališta diljem županije, između ostalog jedno u samom Solinu koji bi skrbili upravo za takve pacijente. Tako da kažem, evo, to je ideja. Još uvijek je ovo samo projekt suradnje Doma zdravlja i udruge, ali nadam se do kraja godine da će to sustavno ući i da će se na kraju krajeva moći ugovoriti sa HZZO-om kao dio javne zdravstvene službe. Reakcije su pozitivne. Jer u biti to su ljudi kojima definitivno unutar zdravstvenog sustava treba advokat, treba neko ko će im ukazati na puno toga kako sami sebi mogu pomoći na prvom mjestu. Jer kronične nezarazne bolesti su bolesti koje stil života, način života, prehrana, kretanje, vježba jako bitno utječu. Tako da unutar tih savjetovališta definitivno na prvom mjestu će biti promjena stila života, a onda sustavno i medikamentozna terapija za sve one kojima samo promjena načina života nije dovoljna da bi adekvatno skrbili za bolest. Psihologija ima ulogu motivirati ljude da promijene životni stil. Pa načini su kako naučiti ovladati stresom, kako regulirati svoje emocije, kako napraviti konkretne ciljeve za promjenu ponašanja, pronaći jake strane klijenta koji će im omogućiti da se suoče sa nekakvim disfunkcionalnim mislima koji ih ometaju u postizanju tog cilja. Nutricionisti tvrde da je zdrava prehrana okosnica svega. Ono što s aspekta nutricionizma moramo napraviti, dužni smo napraviti je edukacija, individualni pristup gdje će pacijenti naučiti kako pripremiti vlastite obroke, kako izabrati namirnice, koliko količinu sebi staviti u tanjur, potaknuti ih o svjesnom jedenju, znači da paze na osjećaj sitosti, gladi i slične stvari. U prevenciji je bitna zdravstvena pismenost. Da u biti nauče voditi brigu o svom zdravlju i da u biti postanu aktivni partneri liječniku koji će naučiti kako te svoje kronične bolesti, kako s njima živjeti, kako mijenjati svoje životne navike u svrhu toga da sebi pomognu, olakšaju i da to naše liječenje koje mi provodimo ujedno bude lakše i bude uspješnije. Ukoliko vam je dijagnosticirana kronična nezarazna bolest i imate pitanja, ovo je izvrsna prilika da se posavjetujete sa stručnjacima i izbjegnete nepouzdane izvore s interneta.